Ovdje smo nešto spominjali po pitanju konzumiranja skakavaca. Da li skakavci, da li koji uginu ovaj, onako od sebe sami, ne nekakvim ljudskim djelovanjem, ili ih ljudi ubiju, ili kako se mogu konzumirati. Znači, oko toga postoji izvjesna razilaženja, međutim, većina učenjaka opet smatra da se mogu jesti kako god da, jel, da uginu. Kako god da uginu. Ovo sam ukazuje, praću na onom činjenicu što smo davno uvijek spominjali, da su ljudi teško živjeli. Da je ponekad naći nekome ovaj, čime će prehraniti sebe i svoju borucu, bila umjetnost. Tegoban život bio. Danas ljudi žive kao kralje. Kao kralje. U odnosu na kako su ljudi nekada, pa zato vidite onda i sitnicu da su čuvali, na najmanje sitnice pazili da li je dozvoljeno nešto učiniti od onoga u čemu ima rasipanja i metka. Mi da danas, Bosna i Hercegovina, samo da sakupi hrane, ono što dnevno baci, da se to sakupi na jednom mjestu. Mogla bi se jedna manja država hraniti. Ono što ljudi baci. A drugo je što svijet baca. Ono što dunjaluk baci, mogao bi hraniti jedan kontinent. Zato što ima, zato što se ima, u izobilju onda imaš odakle baciti. Ali da znaš to što si bacio, da ćeš sutra ići baditi iz kante i čistiti, ne bi bacio. Ali, je li tako, uzvišen je Allah zna našu slabost pa nam daje i ne opterećuje nas onim što ne bi mogli podnijeti.